Bok, ja sam Toma Medvešek, imam 27 godina, član sam ZKM-a od 7. mjeseca 2023. godine, ali se osjećam kao da sam od uvijek ovdje. Ja sam Iva Kraljević iz Širokog Brijega. U Zagreb sam došla 2006. U ZKM-u sam od 5. mjeseca i osjećam se kao da sam u Real Madridu. Ja sam Luka Knez i najmlađi sam član ZKM-a, najnoviji. To nije bitno koliko imam godina, ali sam najmlađi. I rođen sam u Čakovcu, ali sam veći dio života proveo u Zadru, iz kojeg sam došao onda u Zagreb i evo me tu. Da nisam glumac, vjerojatno bi bio sportaš, nadam se. Pa ja bih voljela da sam profesionalna sportašica, tipa tenisačica ili vozačica Formule 1. Sad mi je kao najnovija stvar da bi bio kuhar. Kao počeo sam kuhat malo. Pa to je dosta dobra priča. Imao sam 7 godina i glumio sam Sergej Jožu tu u ZKM-u. Mama mi je bila Dori Šarić Kukuljica i glumila je Anu Kareninu. I čak smo išli na neko gostovanje u tipa Moskvu i to mi je bilo ono... Zato sam se krenuo baviti ovim poslom. U mojoj zgradi, u Širokom, gdje sam odrasla, igrala sam patuljka u Snjeguljici i 7 patuljaka. Sa onim štrambicama na glavi crvenim. Moj prvi nastup je trebao biti u osnovnoj školi i tamo sam trebao pjevati pjesmu od Gorana Karana, Lipa si lipa. Međutim, učiteljica rekla da nisam dovoljno dobar i makla me sa programa tog cijelog, ali sam se sljedeće godine vratio kao voditelj. Sad mi to ima više smisla. Meni su roditelji u istoj profesiji, tako da stvarno, evo, nisam siguran. Oduševljeni. Sad jesu. Ali su potpora, naravno. Pa definitivno me iz takta izbacuje kad izgubim u online gamingu. Pa glupost koja je neizlječiva. Moja draga sestra, koju jako volim, naravno, ali izbaci me. Tri sestre. Luka. Toma. Iva. 100%. Da. Kazalište. Kazalište. Bollywood. Hollywood. Ili Real Madrid. Ne ste sviđa, da. Ko Dinamo u Hrvatskoj. Ili je najbolji grad? Zagreb. Grad. Zagrebačko kazalište. Tako je. Sve ti jasno. Dobro kuham. Mislim da znam i odlat. Jesmo se ikad... Da, nas troje smo se poljubili u istom trenutku, ono. Evo, ćete vidjeti. U euforiji. Da. Da. Jako. Previše. Toma, daj, vrati se nazad. Da, mislim... Jeste završili o redateljima. Kava. Ako sam bolestan, čaj. S čašom vode. Trudim se kao složiti krevet jer sam jednom vidio, prije 2 godine video kao da dan započinje ako složiš svoj krevet, pa onda od tad to radim. Čega se u životu bojim? Zubara. Skakavaca. Rata. Ako razlog postoji, onda se to i napravi. Pa mislim, to je dio naše posla. Pa nevidljivost je ono svakako zanimljiva, iako teleportacija mi je isto, mislim da se ne bi mogao odlučiti između te dve. Kao rekao bi letenje, a onda sad ako se referiram na strah, volio bi pričati sa životinjama, pa onda se čisto toga riješim. Voljela bi govoriti sve jezike svijeta da mogu i letjeti, ali tipa ono po galaksiji, po svemiru i to. Cirkus nakaza, sigurno knjiga, Darren Shan, film Batman, The Beginning. Pa svašta me usmjeravalo. Idiot, možda najviše. Film Žena pod utjecajem od Cassavetesa. A prije toga naravno i svi ovi dječji filmovi koji su i sve dječje knjige, Emil detektivi ili ne znam nija. Gospodar prstenova, knjiga, engleski, naravno, film. Gospodar prstenova, naravno. Želimo publiku, želimo raditi super predstave, želimo napredovati i to je to. Puna kazališta, otvorena srca. Da. I zainteresiranost, ma da, ono, otvorena srca. Da, da, da. To me najljepše. Da. I čekaj, ovo vide baš kao, svi će vidjeti ovo. Uglavnom... Ne, ne, ne. Dobro, je li to bilo sve? Ti ćemo ne platiti. Dajmo napraviti neku, za kraj ovaj. Ljudi, vidimo se u... Z... K... M... ZKM. Taran.